Pa vidjeli ste to jedno dostojanstveno držanje i nastup kod dvojice hrvatskih generala Gotovine i Markača. Tijekom cijelog ovog suđenja ono je bilo prisutno i danas i ono je obilježilo i na neki način dovelo je u određenom dijelu i do takve oslobađajuće presude za razliku od svih onih cirkusa koji su se događali u sudnici kada su tamo na optuženičkoj klupi sjedili neki drugi ljudi. U galeriji supruga Mirjana Markića zagrlila se odmah sa svojim prijateljima, bile su suzne oči, ja bih rekao, prolomio se jedan pljesak. Neki su ustali, ja bih rekao, cijela Hrvatska došla je do zraka i odahnula. Veselje je počelo ovdje. Generali sami su kao prvo isto tako dostojanstveno čestitali svojim braniteljima. Ja se sad nalazim ovdje ispred zatvora u Scheveningenu, gdje sada supruga Mladena Markača može na bitno različit način ponovno se vidjeti sa svojim suprugom nego što je to bilo jučer uoči očekivanja današnje presude, a onda hrvatska vlada uputila je zrakoplov ovdje u Nizozemsku, veleposlanstvo je uputilo vozila i kad oni budu spremni, ja pretpostavljam možda negdje oko 2:30 da bi mogli biti spremni da polete iz Nizozemske prema Zagrebu. Ne spavam 10 dana, ali ovo mi je stvarno dan za pamćenje, za cijeli život ću ga pamtiti, stvarno nešto fenomenalno. Pravda mora na kraju pobijediti, mislim da su se naši ljudi borili za ovu državu bez da čine nekakvo kazneno djelo, ako su bili pojedinačno neka samo odgovaraju, jel? Ali ovaj osjećaj vam ja, ljudi moji, ne mogu opisati, to je nešto neopisivo. Ja ne znam naprosto, ne znam kako bi komentirao, presretan sam. Jučer ste mi rekli jedino oslobađajuća presuda. Jedino oslobađajuća presuda je pravedna presuda. To znaju svi svjedoci vremena. I evo, drago mi je nakon pustih godina, nakon svih ovih tužnih zbivanja kroz koja smo svi zajedno prolazili, da je istina pobjedila, da je napokon, ja bih rekao, završio rat u Hrvatskoj. Naravno da je različito, ali hvala Bogu ovo je pravda. Danas je pravda zadovoljena i ne mogu opisati osjećaj osobni kao osjećaj u timu i naravno osjećaj generala Gotovine, jer vjerojatno ja taj osjećaj i ne mogu razumjeti. Ali sigurno je da je on zadovoljan i sada se baš priprema za povratak u Hrvatsku. Pa naravno uzbuđeni smo jako, a prvi dojam je da smo postigli ono što smo željeli postići, da smo našim klijentima pružili odvjetničku uslugu koju su oni s pravom od nas očekivali. To je rezultiralo ovakvom odlukom raspravnog vijeća i to je prvenstveno moja velika satisfakcija u odnosu na moj posao. S druge strane, zadovoljan sam zbog toga što je Haški sud pokazao da ima hrabrosti donesti odluku koja je isključivo motivirana pravnim razlozima, bez bilo kakvih implikacija politike. Eto, Branimire, čuli smo odvjetnika kako je žalbeno vijeće obrazložilo oslobađajuću presudu. Pa da, čuli smo, ja bih se složio da je bilo tih zaista 7 i više teških godina i da je ipak pravda na kraju pobjedila i da je na neki način, što je rekao i Željko Dilber, ovime stvarno završen rat u Hrvatskoj. Treba još jednom ponoviti, generali Gotovina i Markač oslobođeni su po svim točkama optužnice, oni su potpuno nedužni i idu na slobodu.